U zgradi policijske uprave Istarske u Puli predstavljen je projekt uvođenja digitalne osobne iskaznice kojeg provode Ministarstvo unutarnjih poslova i Agencija za komercijalnu djelatnost, a financira Europska unija iz fonda Next Generation EU. Cilj projekta je potaknuti što veći broj građana na aktivaciju i korištenje nacionalnog identifikacijskog osobnog dokumenta. Agencija za komercijalnu djelatnost je tvrtka od posebnog interesa za Republiku Hrvatsku koja je na europskoj listi pružatelja usluga povjerenja, što znači da mogu to obavljati. Mi smo za hrvatske građane odradili fizičku osobnu iskaznicu nove generacije. Drugo kolovo za prošle godine smo je predstavili. Na njoj je čip. Na čipu se nalaze identifikacijski i potpisni certifikat. A da biste imali digitalnu osobnu iskaznicu, morate te čipove aktivirati. Što to znači? To znači da se morate kod kuće na čitačima ili ovdje u policijskoj upravi aktivirati svoje certifikate, identifikacijski i kvalificirani potpisni certifikat. Kada aktivirate kvalificirani potpisni certifikat, moći ćete pristupati uslugama na e-građani kojih je 106 s najvišom razinom sigurnosti. Za one koje žele to sve imati na mobitelu, možete skinuti mobilnu aplikaciju Certilia. To je aplikacija za autentikaciju i potpisivanje. I kad obavite taj postupak, jednostavan postupak registracije, onda možete i sa mobitela pristupati na e-građane ili kvalificirano potpisivati sve dokumente. Što znači kvalificirano? To znači da vaš potpis je jednako vrijedan vlastoručnom potpisu. Digitalna osobna iskaznica na mobitelu nije zamjena za onu u fizičkom obliku, već služi samo u digitalnoj komunikaciji. Ona bi tako trebala smanjiti gužve na šalterima u policijskoj upravi Pula i drugima, do kojih dolazi zbog povećanog objema posla. Mi smo u samo prvih 9 mjeseci ove godine imali čak oko 40% više zahtjeva za izdavanje osobnih iskaznica u odnosu na prošlu godinu, negdje oko 34.000, odnosno čak oko 90% u odnosu na pretprošlu godinu. Isto, broj putovnica je 129%, oko 8000 u prvih 9 mjeseci ove godine u odnosu na prošlu godinu. Vjerovatno sve to možemo povezati možda s krajem ovim pandemije, bez obzira što i dalje kraj pandemije nije proglašen, osobne iskaznice, putovnice, vozačke dozvole i dalje važe, međutim povremeno u nekom platnom prometu ili putovanju to je otežavajuća okolnost. Stoga se pozivaju građani da dođu u policijsku upravu Pula i naprave osobnu digitalnu iskaznicu. Pogotovo studente, mlade roditelje koji će trebati prijaviti svoje novorođenče da ne mora hodati s onom korpom od šaltera do šaltera. Jednostavno od kuće prijavite svoje novorođenče, automatikom se dobiju sve daljnje naknade, kasnije ćete ga moći upisati u vrtić, možete zatražiti putovnicu od kuće, možete zatražiti vozačku dozvolu od kuće da vam dođe na kućnu adresu, znači stvarno ne morate više obilaziti šaltere. I to nije nešto što je u budućnosti, to je nešto što sad već funkcionira i što radimo, pa evo pozivam vas da i sami probate. I za kraj važna obavijest za sve buduće korisnike digitalne osobne iskaznice je da čuvaju svoje pinove i da ih ne daju drugim osobama.